ja i ti ćemo zaraditi novce, mi ćemo prodati Bitcoin na 105.000, tisuća, a svi oni koji ga budu kupovali na ATH će izgubiti novce. Evo, to je jedna rečenica o kojoj treba razgovarati i volio bi da ostanete do kraja ovog videa, bit će jako zanimljivo i o ovome moramo razgovarati. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ljudi na pravom ste mjestu, ali morate znati, nismo samo ovdje, imamo i news portal, tako da tu i tamo zapratite kriptoteme.io, ali morate znati, ništa na našim kanalima nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet. Isto kao što ću sada otvoriti jednu temu, ozbiljnu temu, ali to neka bude isključivo moje vlastito mišljenje i ništa ne smijete shvatiti ovdje kao financijski ili kripto savjet. Rečenica s kojom sam počeo ovaj video, nisam mi je rekao ja naravno da je nisam rekao znate da je nisam rekao dovoljno me pratite da znate da sam dovoljno educiran da sam dovoljno radio na sebi da sam dovoljno istražio cijelo ovo tržište da mi ne može pasti na pamet jedna takva rečenica u, u najluđim snovima i zašto je važno o ovome pričati znate zašto je važno o ovome pričati zašto se važno vratiti malo u povijest važno prokomentirati ovaj ovdje grafikon sada ćemo pričati o ovom ovdje grafikonu samo da pomaknem malo sebe da, da puno bolje vidite evo da vam, da vam ne bi smetalo stavit ću sebe ovdje početak ovog grafikona ove neke kupovine zelene ove točkice i tako dalje bitcoin kreće strelovito prema gore mnogi ljudi kupuju jel tako mnogi kupuju i onda ide taj prvi ath i mnogi i tada kupuju Početnici prvi put su čuli FOMO, euforija, uhvatilo ih je, ide na 100, 200, 300 tisuća, milioni kamioni i tako dalje. Needucirani, nisu radili na sebi, nemaju pojma o ničem, oni su kupili, mislili obogati će se preko noći i tako dalje. Korekcija, krene prema dolje, ove zelene točke se su i dalje kupovina. On opet ide gore na još veći ATH, još veća euforija, početnici kupuju i tako dalje. I on sad padne dolje 2022. Jao, kakva je godina bila 2022. Katastrofa, nećemo se sada ponavljati. Vidi, evo Marin Batur na posta, postao novi član upravo. Tamo u toku dok snima. Marina, dobro je nadošao na Buy Me Coffee. Hvala ti lijepo. Ovaj, međutim, sad se bavimo s drugim temama, Marina. I cijeli ovaj period do novog ATH, do ovoga sad cirkusa koji se dogodio, ove zelene točkice ovi ljudi su kupovali, odnosno ovaj čovjek je kupovao, odnosno njegova kompanija je kupovala, pogađate već, radi se o mikrostratežiju. Ovo su vam kupovine mikrostrategija, zelene točkice, svaki put kad je mikrostrategija kupao Bitcoin, mikrostrategija je danas u profitu preko 5 milijardi i 100 milijuna dolara. Moram ponoviti. U profitu 5 milijardi i 100 milijuna dolara. I kako onda nekome može past na pamet rečenica, da kaže, ali oni koji su kupovali ATH su u minusu. Oni nisu nikad mogli biti u minusu ako su nastavili kupovati, ako su se educirali, ako su naučili što je Bitcoin, ako su prešli na dollar cost average strategiju, ako nisu padali u paniku, strah, depresiju i tako dalje. Znate koji je u minusu? Čovjek koji ni sam ne zna zašto je kupio na 60 tisuća prvi put i koji ni sam ne zna zašto se prepoji i prodao na 50. Čovjek koji danas govori da Bitcoin je Bitcoin jedna velika prevara, a da ga pitate da vam sastavi pet rečenica o Bitcoinu, ne bi znao beknut što se kaže. I zato treba gledati ovakve stvari. Bitcoin nije od danas do sutra, Bitcoin nije ovaj tjedan za sljedeći. Pogledajte što znači jedna long term strategija, pogledajte što znači dugorošna kupovina, pogledajte što znači vjerovati u Bitcoin po svim cijenama, u svim prilikama i nisu bezveze rekli ljudi kada je pravo vrijeme. Uvijek je pravo vrijeme. Moje osobno mišljenje također kaže nemoj čekati da kupiš Bitcoin, nego kupi Bitcoin i čekaj nakon dovoljno vremena long term razvaljivanje, doslovno razvaljivanje. I zato jednostavno, trebamo pomoći ljudima koji donose takve zaključke, trebamo im otvoriti oči i oni trebaju svjestiti da nemaju pojma u koji svijet su ušli i da se moraju vratiti par koraka natrag prije donošenja bilo kakvih zaključaka, da se moraju vratiti u školske klupe natrag u edukaciju. Mi se vidimo u 8.30 večeras u live streamu za Jumbo članove. Pogledajte još koji za ostatak, nemojte biti u zaostatku ovdje na kanalu i mi se vidimo uskoro i ovdje i na našem portalu. Veliki pozdrav!